razina. Ništa, veselimo se jako utakmici, igramo protiv druge najbolje ekipe u Hrvatskoj, što je Rijeka. Respektiramo maksimalno protivnika i njihove igrače, ali najviše kao cjelinu jer jako dobro funkcioniraju. Međutim, sa druge strane, vjerujemo i uvjereni smo u svoju snagu, našu kvalitetu i očekujem da momčad sutra pokaže na terenu da ovo stanje kako je sada na tablici, da samo potvrde i da prikažu dobru igru i da razvesele navijače. Toliko za ovo, izvolite s pitanjima za naše. Sastav akademično, da li će biti spremni za utakmicu? Ako se danas nešto ne desi, hoće. Čija na poziciji ovoga stopera s odrešenim rečima tri žuta? Capan ili Leko? Na tom osjećamo jer se jednu stopu. U slučaju pobjede Dinama je prvenstvo rješeno. Matematički ne bi bilo, ali... Dobro, to ste već pitali, ne vi, nego možda i vi, ali puno dok god matematički nije, znači da nije gotovo, ali... Ja ću opet ponoviti, mi smo sigurni da ćemo biti na kraju prvaci, i od toga ne odustajemo od tog stava i tog mišljenja. Naravno da to treba potvrditi iz utakmice u utakmicu i dok god matematički nije rješeno, nećemo reći da smo prvaci. Evo, Rijeka izgleda zaista dobro i rezultatski i na terenu. Je li možda sad Rijeka igra onako kako bi htjeli da Dinamo? Pa ne, ja ne različam na taj način na Rijeci. Ja ću još jednom ponoviti, čestitam Rijeci na svim rezultatima, na njihovoj pozitivi, na njihovoj atmosferi koji definitivno imaju u klubu i oko kluba. To je lijepo i to može biti za primjer svima nama, međutim mi imamo svoje kvalitete, mi imamo svoju ideju i mi želimo biti Dinamo, a ne opterećivati se drugim. Maksimalno ih respektirati, ali prije svega misli usmjerene na nas same. Oni su stvarno super formi, ste gledali sada protiv Peduka, 4-1, zapravo mogu se dobiti još i 5-6. Čestit je še. Križeći bivši igrači Dinama posebno motivirani. Pa dobro, to je nekakav običaj da igrači koji možda su bili ovdje i otišli da žele pokazati da su možda nepravedno otišli ili da su služili pitu, to je sportski, to treba akceptirati, to je ljudski i normalno. Međutim, ja još jednom ću ponoviti, vjerujem u svoje dečke, u svoj momčad, siguran sam da će oni na terenu pokazati klasu koju imaju i da će utakmica završiti na kako mi hoće. Sražavam da ti kao vremena, jer si spustio djelicu s recimo Kravović, kad sam najmešno mi čak otišao u Rijeku, ali imam mjesta tu. To je sve hipotetika. Znači, bili su tu, mi su igrali iz ovih ili onih razloga, nestrpljenja, njihove želje, neželje, trenutne forme, trenutne ideje trenera, ali to je tako u nogometu i ne treba gledati šta je bilo prošlosti, treba gledati trenera. Dobro, kad ste ispustili da ste mislite stavili golovo, da nemoj uvijek potrebiti? Pa znači, to ne interesira se. Zašto bi nekom onemogućili da te igra? Pa to tako mi gledamo i nemamo tu ideju da... da nekom uskraćujemo pravo na igru. Pa evo, pobeđio sam s Lokomotivom, nadam se da je sutra vrijeme za prvu pobjedu. Pa ti vidiš Rijeku? Pa evo, druga momčad prvenstva, igraju odlično, imaju dobre rezultate u zadnje vrijeme i mi moramo gledati sebe, jer mi kada smo pravi, mislim da niko nam nešto ne može u Hrvatskoj ligi. Si čuo sa tome čakom, prema rečima? Evo, čuo sam se s Kramarićem, ali iskreno nismo ništa pričali u Zenici. Osvora. Kako je Rijeka iz Zoki? Da li će se, obzirom su vas i da su i povukli, da li mogućiti igrati poziciju? Pa ne mogu, to je pitanje za trenera Keka i za njegov stručni stožer. Teško je reći kako oni ideje imaju. Mi ćemo igrati onako kako mi želimo, a onda neka se oni prilagođavaju nama. Naravno da stanje na terenu nije uvijek onako kako želiš i da se pita i onih drugih 11 igrača sa druge strane. Međutim, kao što je Antola rekao, ja već puno puta, ako smo mi pravi, onda nema problema. Kreš, ono više mi je kaj, ko će mi dobiti trener i kako gledaš na tu situaciju? Dobro, činjenica je da juniori posljednje vrijeme nisu dizali dobre rezultate i šef škole Marijan Vlak, naravno u konsultaciji sa menom i sa ljudima iz kluba, je donosio takvu odluku, nju treba akceptirati i Dinamo ne može se dozvoliti da od 12. i 13. momčadi prvenstva glatko izgubi kup, da se
Pa to je kompletno, ne mogu vam sad reći što će biti prije od sljedeće sezone, sad će preuzeti to Plafurić do ljeta pa ćemo onda vidjeti. A komentiraš i ovi momata koji su učili sa Brodiću, koji su bili u prvom učinju, ja vidim da je tam i loša dobija, najloša da su bili klasi. Svaka utakmica je dokazivanje i što svi igrači, ne samo mladi, a pogotovo ti mlađi igrači što prije u svojoj glavi prelome i shvate da je svaki trening, svaka utakmica dokazivanje, bit će im lakši. Sigurno da nije lako, oni su mladi, neiskusni, okruženi možda i kad igraju loši ih pohvali, ti si bio dobar, ti si bio lijep, ti si bio super, a to nekada nije tako, a onda oni ne mogu ocijeniti što je realno, što je stvarnost i onda se dešavaju takve stvari. Međutim, Frana ne treba apostrofirati, Fran je pokazao i u treningu sa prvom momčadi i na pripremu u Tursku i u onom dijelu kojem je on participirao sa prvom momčadi, da se sa njim treba apsolutno računati i ne treba gledati kroz prizmu sa te jednu treningu. Jesu dođe do pritisla, idemo u Maksimir, on je izgubio 1351 dan, zadnji put u Rijeke. Dalje godine, to je onako ta ogromna... Nisam razmišljao, to sam vidio malo prije, sam vidio u novinama, nisam ni znao za taj podatak, lijepo čuti da toliko drugi period nismo izgubili i siguran sam da će tako biti i od sutra. A na toga, kako si ti zadovoljan svojom igram ovoj sezon? Nakon se te ozljede zaobišla i došli na svoje mjesto? Pa da, ozljede su me zaobišla, imao sam taj neki kontinuitet, to povjerenje trenera i zadovoljan sam sa sezonom. Nadam se da ću nastaviti tako do kraja. Kako je trener zadovoljan Antić? Zadovoljan sam sa Domagojem. Domagoj je pokazao da je apsolutno zaslužen tu gdje je. Naravno da ja kao trener, a i on vjerujem da je svjestan da može još puno kvalitetnije i puno bolje. I to se od njega očekuje. Kako se komentiraš snimanje nove udruge? Dobro, sretan sam da postoje ideje, inicijative koje su za klub, ne mislim za pojedince, nego za klub kojima je klub i momčad prioritetni, koje je to treba pohvaliti. Prema najava mi rekao bi zdravo i rekao ispjena po kojima se komentirao Mitrović i Lešković bitno stopio na to onda krenu za vas. Pa teško je sada reći, pokazali su pogotovo Lešković koji igra već duže vrijeme, igra jako dobro, da nema razlike između njega ili nekog iskusnijeg, nego ili si dobar ili nisi dobar, isto tako mislim i za Mitrovića, znači ja na to ne gledam tako, da li je neko mlad ili star, nego je dobar ili nije dobar, to tako treba gledati. Dobro, utakmica je kao mnogo puta do sada, što je Dinamo radio humanitarnog karaktera, to je jednu djevojčicu osmogodišnju koja ima tešku bolest i Dinamo je objeručno prihvatio ideju da sav prihod sa te utakmice ide za njezino liječenje, odnosno za neki aparatić i tako. To je naša dužnost i kako koliko možemo i osobno i klubski i pojedinačno igrači su spremni pomoći i čak igrači na Antola namjerno kad radi neki prekršaj da plati kazni da mogu donirati ništa. Koliko se u kasi može se sad? Puno, ali dosta će u slačionici. Ono mi sad samo da znate da Pilarića i Antoniša boli ga ne čuvaju. Mislim da je najviše doprinjela to leko. A ima i trener su ugodili? Pa naravno da ima uvijek. Iako nisam, moram priznat evo Antona, znam, nisam sudjelovao sa puno, bio sam pristojan i primjeran. I točan.